Dobar dan, dragi čupstranci, moje ime Mateo i ja ne znam jel znate vi da imamo jedan Instagram kanal, ali ako ne znate onda znate sada, kliknite na onaj link dole prema Instagramu i tu stalno ja stavljam slike na taj Instagram kanal za motivaciju, za inspiraciju da vi uzmete život u svoje ruke. I o čemu hoću danas pričati? Hoću pričati o rezultatima. I ako vi ne vidite rezultate, vi se borite, vi se trudite, znam to da se vi trudite. Ako vi ne vidite rezultate danas, to nema veze. Vidit ćete za par mjeseci, za par godina, kad god. Ali bitno je da ostanete na tom putu i da se borite dalje. To je vrlo, vrlo, vrlo bitno. Da ne prestanete, nemojte slušati na mamu, na tatu, na strica ili na... Nemojte slušati na njih, jer većina njih ne znaju kako je se boriti, truditi godinama da uspijete svoj cilj. To je vrlo bitno. Znam ja da neće svak vjerovati u tvoju viziju. Znam ja da neće svak vjerovati u tvoj plan, u tvoju ideju gdje ti hoćeš biti za par godina. I ako hoćeš svoj biznis napraviti, pogotovo na početku ljudi kažu ma nema od toga ništa, radi nešto sigurno, nađi negdje posao i to. Ako ti imaš tu ideju, ako imaš tu viziju, nemoj ti slušati na druge, samo slušaj na glas svoj u sebi, na tvoje srce, na tvoje misli. Vjeruj u sebe, vjeruj u sebe i ostani na tom putu prema tvom cilju i uspjećeš jednog dana. Vjeruj mi. Možda sam nekad emocionalan što se toga tiče. Vjeruj, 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 vjeruj. Ali, znate, morate biti morate imati jedan entuzijazam. Morate imati to u sebi i nemoj da vam to neko uzme. Tu volju i tu vatru u vam. Nemojte pustiti nekoga da vam kaže nećete uspjeti, nećete ovo uspjeti. Uspjet ćete, šta god hoćete ćete uspjeti. Ali morate biti strpljivi, morate biti fokusirani prema tom cilju. Većina ljudi neće svoj cilj uspjeti u životu i neće doći dotle gdje su oni mislili doći zato što ne vjeruju u sebe i zato što jednog dana samo blokiraju. Jednog dana prestanu. A možda je to dan, taj dan bio prije toga dana gdje bi uspjeli. Razumijete? Može svaki dan biti taj dan gdje ćete uspjeti, gdje će doći prema tom, prema vašem cilju. Ostanete na tom putu i ostanete sa nama. Na ovom kanalu Jobstop ćemo mi vas motivirati, inspirirati i informirati kako vi možete dalje prema svom cilju hodati i svoj cilj uspjeti. Mi ćemo pomoći kako god možemo, ja ću vam pomoći. Pišite mi na Facebooku, e-mail, mi smo tu, mi hoćemo pomoći. To je naš cilj. To je naš cilj, da mi pomognemo tebi. Zato ostani sa nama. Ako imaš pitanje, komentiraj dole na YouTube ili pošalji mi e-mail. Skupa ćemo uspjeti sve. Ajde, vidimo se. Ćao.